Sezona darivanja u Porta Novi traje cijele godine. Dobro je to poznato svima koji su još u prosincu prošle godine ispisivali svoje želje i nadali se njihovom ostvarenju. U vašoj omiljenoj shopping meki velikog su srca, pa nagrade ispunjavaju svakog mjeseca. Ovog puta čak 14 dobitnika vidjelo je kako se ispunjavaju želje u velikom stilu. CCC pravo je mjesto za pronaći dobru obuću ili torbe, a ovdje je sretne ruke bilo čak 3 dobitnika. Ana iz Iloka već je odabrala svoj poklon. Ste se iznenadili? Da, jako. Baš ugodno. Sam uljepšali dan, da. Jedan od najmlađih dobitnika bio je Fran, koji je želju zaželio za mlađeg bracu, a u svemu mu je pomogao tata. Napisali smo, malo smo bili kreativni, nismo znali što bi mogli napisati. Smo malo dumali, rekao šta god bude bilo, ako bude bilo dobro dođe, jel'a. Tako da ćemo vjerojatno možda naći neku obučicu za njega, bracu naslijedi i to je to, jel'a. U Springfieldu je svoj stil pronašlo čak 3 dobitnika, jedna od dobitnica u svojoj modnu priču uključila čitavu obitelj. U svemu je spremno pomogla i njezina kćer, spremno odabirući poklon za mamu. Jako smo se iznenadili, baš ugodno iznenađenje, nije na odmet. U Denisu su na svoje došli najmlađi. Igračke, setovi za uljepšavanje, tek dio su velikog broja želja koje su poželjeli dobitnici. Ovog puta sreća se osmijehnula za njih troje. Sad ćemo pogledati, trebali bi neke knjigice ili tako nešto. Ima dosta igračaka pa. A ja sam zaželjela nešto kreativno za crtanje, zato što ja jako puno volim crtati i izrađivati svašta. Frizerski salon Simple omiljena je destinacija svakoga tko želi moderan i svježi izgled uz novu frizuru. Za dvije dobitnice ovo je bila najbolja nagrada. Jako sam se iznenadila i drago mi je što sam to dobila. Sezona nagrađivanja u listopadu završena je u Feriviju, gdje je troje dobitnika dobilo priliku za sportski luk po najboljoj kvaliteti. Pa i vama se zahvaljujem kako na ovom vrijednom poklonu koji će biti iskorišten maksimalno. Listopad je u Porta Novi počeo odličnim beauty makeover natječajem koji traje sve do 6.11. Iskoristite ovu jedinstvenu priliku i zablistajte u punom sjaju. Dobitnika očekuje medicinski tretman poliklinike Lege Artis prema preporuci doktorice Čandrlić, stomatološki tretman prema preporuci doktorice Veselinović, frizerska usluga salona Simple, make-up usluga i poklon paket Douglas te shopping sa stilisticom u trgovini Zahara. Kako se prijaviti na natječaj saznajte na web stranici Porta Nove. Posjetite li Porta Novu možete ući i u jedinstveni 3D svijet. Naime, vaše omiljeno shopping odredište dobilo još jedan zabavan sadržaj, 3D naljepnice. U prizemlju tako možete iskusiti kako je naći se pred provalijom ravno u garažu. A posebna je sada i vožnja liftom. Kako bi dojam bio što potpuniji, samo pratite upute uz 3D naljepnice. Još jedna 3D avantura čeka vas na prvom katu, a najnovija atrakcija je čudesni labirint iz Eko sa šeširom ispred Cinestara. I dok šetate zanimljivim 3D svijetom u Porta Novi, ne zaboravite provjeriti nove kolekcije. Zima nam stiže, temperature su sve niže, a kako bi hladnije dane dočekali u najboljem izdanju, pravo je vrijeme za shopping i da pronađete baš ono što vam fali u ormaru. Nedjelja je u Porta Novi bila rezervirana za najmlađe uz predstavu dječjeg kazališta Branka Mihaljevića Vrijeme je za baj. Djeca su bila oduševljena zanimljivim likovima, posebice s premačicom koja ne dopušta da lutka bude bez imena, a ne dopušta ni da joj daju ljudsko ime. Jedan od dobrih prijedloga bio je da se lutka zove Crvenkapica po djeci omiljenoj bajci. Je li ti voliš gledat predstave? Da. Dobro, koja ti je omiljena? Pa, Crvenkapica. O čem se radi u Crvenkapici? Pa, mala djevojčica, Crvenkapica, ide kod bake i sretne Vuka koji nju prestigne i dođe prvi kod bake, obuče se kao baka, legne u krevet. A da je Crvenkapica za djecu najupečatljivija bajka, zaključili smo i sami u razgovoru s mlađim posjetiteljima Porta Nove. Kakve predstave voliš gledati? Crvenkapicu i Tri praščića. A daj mi reci, u čem se radi u Tri praščića? Pa kad je Vuk otpuhao kućice. A u Crvenkapici? Kad je Vuk pojeo baku. Sljedeći vikend u subotu 5. studenog očekuje vas dobrovoljno darivanje krvi od 16 do 19 sati, a u nedjelju 6. studenog od 16 do 19 sati doznajte kako to izgleda kada bajke ožive.